Nevidljivi prijatelj. Dreamweaver. Jednom davno, u dubokoj džungli, živjeli su leopardi, papige, slonovi, majmuni i neki jako mali kameleoni. Kameleoni su bili prijatelji sa svima i voljeli su se igrati, a najviše su se voljeli igrati skrivača, jer mogu mijenjati boje, pa ih je teško pronaći. Jednog je dana jedan dječak otišao u džunglu. Želio je upoznati nove životinje. I onda je iznenada nešto čuo. Bok, ja sam Leon. A tko si ti? Netko ga je upitao. Bok, ja sam Luka. A tko si ti i gdje si? Pa kako to misliš gdje sam? Pa tu sam, ispred gljive. A zašto si ti ovdje? Došao sam proučavati životinje, rekao je Luka. Pa ja te mogu naučiti o nekim životinjama. Super, idemo! Dok su šetali, Leon ubere bananu. Ako si gladan, evo ti, Luka. Hvala, baš sam bio nešto gladan, kaže Luka. I tako naiđu na blatnjavi put. Idemo ovdje. Zašto? Onda ćeš vidjeti moje tragove. Aha, sad sve ima smisla. Osim jedne stvari. Što si ti? Da te bar mogu vidjeti, reče Luka tužno. Sad kužim zašto me ne možeš vidjeti. To mi je ostalo od prošlog skrivača, kad sam se igrao s prijateljima. I onda promijeni boje i pokaže kako je lijep kameleon. Opa, ti si kameleon! Ime ti baš paše, reče Luka. I tako je Luka stekao nevidljivog prijatelja. I kasnije ga je često posjećivao u džungli, gdje su se lijepo igrali i zabavljali. I cijeli im je život bio sretan i lijep. Čiča miča, gotova je priča. Ako vam se sviđala ova priča, lajkajte nas i pretplatite se na naš kanal. I stisnite ono zvonce za notifikaciju.